na Ivicu Smoleca kao urednika knjige sa nekoliko riječi o djelu. Evo, sad kad smo ovu zagradu podsjetili na njezine korijene, sad mogu reći nešto o njezine. Ali ja počeo ovako sa par uvodnih riječi koje nije loše pisao da ću ovdje. Ovo je 10. naslov u nakladi Udruge umjetnika Spark uz jedan CD, takozvanu elektroničku knjigu. Prva knjiga je tiskana 2003. godine, a epigrami i drugi zapisi su već druga knjiga koju smo tiskali ove godine. Još će jedna izaći iz tiska za nekoliko dana, a jedna je već u pripremi za iduću godinu. Složit ćete se, vjerujem, da su to respektabilni podaci za jednu ovakvu udrugu koje tiskanje knjiga ne spada u nekakve prioritetne aktivnosti. Već iz naslova saznajemo da sadržaj knjige nije profiliran, da ćemo u njoj naći različite stvari. Osim epigrama, tu su i Zoričini neizbježni aforizmi, malo poezije, te pisma koje je sin pisao iz vojske. Autorica ovu knjigu posvećuje upravo svom sinu i ostaloj obitelji, pa ta posveta objašnjava šarenilo i lepršavost sadržaja. Začin svemu daju ilustracije Dragutina Lutavčića, protkane humorom i nekoliko obiteljskih fotografija. Zoricu Krznac sam upoznao u prosincu 2004. na promociji mojeg romana. Prišla mi je i pozvala me da se učlanim u Udrugu umjetnika Spark. Od tada je uviđen stalno. Na Sparkovim nedjeljnim popodnevima i na drugim klubovima, susretima i događanjima. Više puta smo zajedno putovali na pjesničke i druge tribine. Zorica nema dlake na jeziku. Ako je ikad imala koju, davno ju je ispljunula puno prije nego sam ju ja upoznao. Popu kaže pop, a Bogu bog. To je naravno često za sugovornika, ali je i neophodna karakterna osobina za aforističara. A taj je aforističar i zagriženi čuvar planete koji ustraje u vječnom upozoravanju na često nepotrebno ranjavanje majčice zemlje. Utovnica, da, s razlogom. Važno je znati da ona nije farizej, nego i sama živi onako kako piše da bi trebalo živjeti. Na primjer, važan dio njene pokretne imovine, biciklu. Ljetos je kanjala od Velike Gorice do Veleševca i natrag 40 km ukupno u društvu puno mlađih sudionika biciklirana. Njeni epigrami i aforizmi pogađaju u slidu. Pritišću nas tamo gdje smo najtanji, i nas kao pojedince i cijelo suvremeno društvo. Birokracija, politika, vlada, razne institucije, svi ti aparati postavljeni da služe građanima, često služe sami sebi, ponekad nikome. Jasno je da Zorica, kao vječni promatrač nepravilnosti u društvu, pronalazi tu obilje materijala za svoje duhovite i sarkastične ekstrakt opomene griješnicima. Zori se nastavi tako, kad god se uspavamo, skreni nam pozornost na to da je to i to trulo državi toj i toj. Nekoliko riječi od urednika, recenzentice i ilustratora. Mislim da je vrijeme da čujemo i autoricu djela, da zapravo čujemo zašto je ta ljubav prema pisanoj riječi u njoj opstala do današnjih dana. Izvolite, gospođo Zorica. Zatečena sam. Mislim, tako brzo da je. Ja se nisam posebno pripremala za neke govore, jer ja sam više vješta u pisanju nego u pričanju, ali ipak imam potrebu da nešto kažem. Idući ovamo, palo mi jedna dosjetka. Kolike sam ja ljudi zaposlila oko te knjižice, a nitko od njih neće dobiti plaću, ha? Šta mi sam pripravila? Pa drugo, idemo ovamo i razmišljam kako pisac izdaje knjigu, a ona će knjiga izdat njega.
Pogotovo ono pisac koji nije profesionalni pisac, nego pisac amater, vikend pisac koji to tako piše za svoju dušu, kao najprije, ne? Ja sam vam tako pisac, ne? Avanturista više, vikend pisac, što bi znao reći Božidar Prosenjak. E sad, obično, mnogi su me pitali zašto uopće pišem, ali zašto pišem aforizme i kratka pisana forma. Pišem zato, između ostalog, da dokažem kako i žena može nešto kratko reći. Ja nisam ni znala kako se to zove. Ja sam napisala par svojih misli i poslala u Velikogorički list davne 1976. I Božidar Prosenjak je to ocijenio da su to aforizmi. Ti znaš da si napisala aforizmi. Ja kažem, ne znam ja kako se to zove. To i tako je to počelo i sad su ti aforizmi bili u stvari u početku recepti za moj život. I to su bili jako dobri recepti. Bolje nego da idem na ambulantu kad me nešto boli, da mi doktor napiše. Prema tim receptima ja se do dan danas jako, jako dobro osjećam. E kad su se ti recepti počeli drugima sviđati, onda sam počela objavljivati recepte. Da ih koriste, ne? I sad, zašto još pišem? Pišem da potvrdim svoje postojanje. Da sam nekad ja ipak postojala na ovom planetu. To je isto jedan razlog, jel? I zatim pišem prema onoj Krležinoj izreci koja mi se oduvijek sviđala. U životu je važno pronaći se, izraziti stav i svjetonazor i ostaviti to kao oporuku. Dakle, ova knjižica, kao i sve ove ostale koje su tu nanizane, samo su jedan dijelić moje osobnosti. Mene to čini zadovoljno. Jer moja životna okupacija, što je preokupacija, što je gospođa Parač, predsjednica udruge i recenzentica na Kapitanu, ja vam previše idealiziram život i sve bih htjela da bude ono idealno, teži tome, sad koliko u tome uspijem, to je to. Moja životna okupacija je preokupacija da širim, potičem međuljudske odnose, samo pozitivne, prije svega, ne? Pozitivne međuljudske odnose, god to je moguće i da ona neke vrijednosti koje pronađemo u životu, da ih provodimo u djelo, doslovce, ne samo da bude to demagogija čista. A želim naglasiti ovako, da nismo svi pozvani za velika djela, a očito ni ja. Pa sam se ja primila sitnih i plemenitih. Baš kaže, puno sitnica ponekad ima moć. I također želim naglasiti da baviti se takvim pisanjem, amaterskim i tim neprofesionalnim, da vam to zahtjeva jako veliku energiju, optimizam i smjelost. I također morate i biti spremni na... Thank you.
mi daruj korijeni krila, sjevalom svojim rane mi zalječi. Uzmi me u naručje, majko. Dok se jedni prenemažu na sceni, drugi, promatrajući ih, zabrinuto odmaraju svoj duh u njihovoj sjeni. Otkad je svijet postao selo, a suvremeni život prava strka, biti i funkcionirati je smjelo, jer globalnim selom vlada zbrka. Zamislite, baš je ludo i pravo čudo, ali istina živa da nisam zato kriva što švercam se kroz život s malo ruha, još manje kruha, ali s puno vedrog duha, koje proizvodim sam. Mirjana Marković da nam nekoliko stihova. Bih mogla. Kad bih koracima mogla svaku misao stići i rukama zagrliti beskrajne daljine, život bi mi bio kao u priči. Željela bih da takav traje i nikad ne mine. Kad bih ponekad mogla zalutati u svemir, doživjeti sav njegov beskraj, umiriti time sav svoj nemir, uvijek ići dalje i dalje, a nikad stići na kraj, kad bih mogla. Uvijek kad poželim tvoju prisutnost, pronađem te u nekom nježnom stihu davno napisane pjesme, u koji sam te spremila za vremena kad ćeš biti daleko od dohvata ruku i živjeti u drugom, tuđem svijetu, gdje nema nas. U takvim trenucima ponovno sanjam ocanjene snove, stišavam na bujalu žudnju i zakipjela proljeća. Očekujem te, stvarnog, na uzglavlju nadanja. Mala priča velikog jutra. Priča je objavljena u Velikogoriškom listu 1987. godine. Noć je rastvarala svoje tamno krilo i počela rađati još jedno novo jutro. Ležala sam budna na prostranom ležaju i osjećala se sasvim udobno u odnosu na svoje tijelo.
Da, moje jadno ja, bilo je sasvim zdravo i u početku tog jutra ništa mu nije nedostajalo. Međutim, ono drugo ja nalazilo se u mreži misli koje su ga razdirale svu noć. I pred jutro stvorilo se od tih misli ogromno klupko, zapetljano s tisuću uzlova. Svi problemi, veliki i mali, stigli su tog jutra u goste sa željom da na neki način dadu okus gorčine svemu o čemu sam te noći razmišljala. Da prekinem nit razmišljanja te vrste s okusom gorčine, preletjeh pogledom po sobi. Sve je bilo na svom mjestu, uredno i skladno. O, pomislih tada, kad bi barem takav red bio i u mojim mislima, u mojoj duši. Ponovno sklopih oči i tada sam osjetila kako nadamnom lebdi beskrajna tišina. Tijelo mi se naježilo pri pomisli da sam sasvim sama i da u tom trenutku niko na čitavom svijetu ne misli na mene. Zatim sam počela slušati buđenje novog jutra koje odjekivalo stambenom zgradom. Voda i slavina šumjela je, tekući svojim tokom. Brave su oživljavale pod okretanjem ključeva. Čuli su se i prvi koraci na stubištu. Negdje ispod balkona pas lutalica tužno se oglasio lavežom. Započeo je prvi jutarnji koncert ptica. Zvona mjesne crkve promuklim zvucima parala su još nedotaknute ostatke tišine. Zatim su krenuli prvi automobili s parkirališta i konačno narušili posljednju tišinu i probudili sve što živi, diše i miče se. I tako je jutro poodmaklo i dan je bio sasvim budan. Trebalo ga je samo započeti, ali kako? Ono od jučer ne smije se nastaviti. Nakon što sam to sve preslušala, još uvijek sam bila u istom položaju na svom ležaju. Zbrka u košnici od glave malo se sredila i napokon mi sine misao kojom sam osmislila to jutro i novi dan. U hipu sam rastrgala mrežu dugih neželjenih misli, spustila zavjesu preko nemilih uspomena i rekla svom pobunjenom ja. Bez obzira koliko početaka je bilo u tvom životu, uvijek može uslijediti još jedan. To je Katarina Modušan, Siniša Belošević i Vlasta Zlovinić, toliko vina da ćemo do jutra moći biti. Hvala svima. Pozdraviti kraj, samo sem bregima dragim obećao da vrlo se bud nazaj. Samo sem bregima dragim obećao da vrnu se gud.